svečano otvaramo Novogradiško glazbeno ljeto. Živjeli! Druga večer manifestacije i svečano otvorenje u organizaciji turističke zajednice i grada Nova Gradiška. Uz zvuke gradske glazbe Nova Gradiška, organizatori su predstavili bogat program koji uz glazbe načine i gastro, zabavna i kulturna događanja. Novogradiško glazbeno ljeto u svom 25. izdanju okupilo je već prve dvije večeri gotovo rekordan broj posjetitelja. Još jednom potvrđujemo da su ljudi željni. Godinu dana, godinu i nekoliko mjeseci živimo pod nekakvim neobičnim ljudskim uvjetima koje nikad civilizacija nije prepoznala, odnosno bila u takvoj situaciji, tako da je na kraju krajeva stvarno prelijepo, evo, danas očekujem još bolje, sutra još bolje i evo, bit će stvarno dobro. Presretna i preponosna, evo kažem. Sinoć kada je sve krenulo, naravno da prošle godine nije bilo pogrešno glazbenog ljeta, a onda je krenulo red mjera, pa red problema, pa red mjera opet i zaista sam bila zabrinuta. Ali kažem, kad sam se popela na pozornicu zajedno sa partnerom Artikom, vidjela moj trg pun onako kako je bio i proteklih 24 godine, to je bilo to. I te osmijehe o kojima vi pričate na licima mojih posjetitelja. Nakon parnog valjka razloga za osmijeh bilo je i druge festivalske večeri uz domaći tamburaški sastav Satir iz Davora. Zvijezde su bile Tri mušketira, glazbeni trio Jasmin Stavros, Mladen Grdović i Zlatko Pejaković. Neka sada svako zna, Hrvatska je najjača. Ruke gore, ruke! Za publika toliko dobra da dovoljno samo se pojaviti na bini i početi pjevati jednu pjesmu, oni znaju sve pjesme. Stvarno, publika je sjajna, ovo je publika koju samo čovjek može poželjeti svoj. Tako da večera se očekuje da će biti stvarno super, da je preću krevet Mladen, pa ja, onda će na kraju Slavona, Zlatko, do krajišta. Ja već dugo vremena ne obitavam u ovim krajevima, tako da, ali pri srcu mi je sve, tako da pokušat ću uraditi ono što najbolje znam i najbolje mogu, pa će biti ja u meni. A on će te uspiti? Moja baka, štaku uzajma. Što drugo reći, meni je čast, kad sam vi ja dite, onda sam slušao Zlatka Pejakovića. Onda znate koliko sam ja. A Stavro sam samo znam kao bubnjara. Dobro, je. Mi smo dobri prijatelji, ja sam najmlađi od njih. Najmlađi, ali najstariji izgledaš. Sve njih. Izgledaš mi najstarije. A izgleda najstarija što su, ne možeš pobići od Duško Lukin mi je posudija peri. Neka dođe zoru prevari. Dobra je glazba, još ćemo malo odslušati Tri mušketira pa kućna spava. Slušat ćemo Mladena Grdovića i Tamburića. Dobro. Što voliš slušati od glazbe? Tamburaš. Super je. Sam nisam ja dugo bio ovdje. Jedino događanje takvog tipa, dakle, susretnem mnogo ljudi koje inače ne vidim. Odlično je, hvala. Jako lijepo i prekrasno. Pa odlično je. Pa došli smo malo odmoriti od dana, provesti se sa curom, sresti druge prijatelje i tako. Sve je super, stvarno, uživancija. Uz četiri tematske glazbene večeri manifestaciju prati i niz popratnih događanja. Svoje proizvode i usluge ovih dana u Novoj Gradiški nudi veliki broj domaćih OPG-ova i tvrtki. Veno gastro sajam, crafting fest, puno sadržaja za djecu, za mlade, tako da mislim gdje god krenete u cijelom središtu grada, svatko će nešto pronaći za sebe i u tome uživati. Ne treba zanemariti gospodarski učinak ove manifestacije. Pa mi govorimo u principu da je to najvažnija stvar, to prva stvar. I da ovo sve skupa što radimo, radimo zbog tih obrtnika, poduzetnika, OPG-ovaca koji zaista prezentiraju svoje radove, svoje proizvode i na kraju krajeva zarade stave neku kunicu u džep,
što naravno što im treba, jer opet i oni su bili cijelo ovo vrijeme uskraćeni, mnogi stvari koje su bile njima uobičajene, imali puno manje prometa i ovo je prilika da se pokažu, prezentiraju. Vršimo usluge prijevoza, to je vožnje s kočima. I ovdje na Novogradiškom glazbenom ljetu ste prava atrakcija, vozaju li se ljudi? Da, naravno, vozaju se, svima je lijepo, svi uživaju i nadamo se da će tako i ostati. Kakvi su dojmovi? Uvijek oduševljenje, samo oduševljenje. Ovo je naš novi marketinški proizvod, naš malo vozilo, odnosno pokretni bar, koji će biti osim za prodaju na manifestacijama i za najam za kućne manifestacije. Radimo inače kalupe za paprenjake svih vrsta i drvene igračke za djecu. I kako vam se sviđa ova prilika za izlaganje, ovaj događaj? Pa jedino je to sad u koroni postala prilika, jer nema druge. Sada i to je to. Ima li ljudi na Novogradiškom glazbenom ljetu? Pa ima dosta, dosta, dosta. Novogradiško glazbeno ljeto do kraja će svojim koncertima uljepšati Doris Dragović i Željko Samardžić, dok je posljednja večer posvećena utemeljiteljima ove manifestacije Josipu Pintariću Puci i Zlatku Štefancu.